5 golova na današnjoj utakmici, Aladin Isaković, sigurno najbolje odigrana utakmica u ovoj sezoni, možda i u karijeri, ali sigurno da ne pamtite da ste postigli 5 pogodaka na jednoj utakmici, a sigurno ni u historiji Čelka se to ne pamti. Vaše mišljenje na ovoj utakmici, vaše mišljenje o čitavoj sezoni i kako su vaši utisci? Prvo bih čestitao svojim igračima na cjelokupnoj sezoni. Znači, 14 pobjeda za redom, ovaj nije mala stvar, znači kapa im do poda. Ova ekipa, vjerujte, ima potencijal, još kad se vrate povrijeđeni igrači, Smajić, Žuna, Kaka, ne znam sam koga zaboravio, ako jesam onaj, vjerujte, sljedeća sezona trebala bi biti mnogo bolja što se tiče puno drugih stvari. Nadamo se onaj da ćemo, ako Bog da, narednu sezonu igrati još bolje i danas mi je svakako sretan dan, jer na današnji dan je rođen moj sin, evo, danas je slavio rođendan. I onaj, i ove golove taj o njemu posvećuje i voli ga puno. Hvala.